Thank you.
Thank you.
utakmica ima svoj humanitarni karakter, pomoć za našeg ozlijeđenog vatrogasca, rukometaša Sanda Santa. Hvala svima, prikupljeno je večeras 8600 kuna. Hvala vam i njemu želimo brzo oporavak i da ga vidimo u dvorani. Hvala od srca u ime Ankara.
Plenkoviću, gospodinu Vučiću. Thank you.
osoba Vučić, treća osoba pogrešna. Thank you.
posle škrljenog dvora.